U njemačkom gradu Frankfurtu, jednom od vodećih financijskih centara Europe, kao i gospodarstva i medija, održana je 30. obljetnica dva nogometna kluba, Croatije i Posavine Frankfurt. Na poziv Mate Bulića, Zlatka Dalića i Nike Kovača odazvalo se 1000 gostiju koji su veličali proslavu hrvatskih nogometnih klubova iz Frankfurta. U prepunoj frankfurtskoj dvorani za 30. obljetnicu hrvatskih nogometnih klubova Croatije Frankfurt i Posavine Frankfurt upriličena je kulturno-zabavna sportska večer sa poznatim pjevačem Matom Bulićem, a sve pod medijskim pokroviteljstvom naše radiotelevizije Herceg Bosna. Uz proslavljene hrvatske nogometne izbornike Zlatka Dalića i Niku Kovača, kulturno-sportskoj zabavnoj večeri odazvali su se i saborski zastupnik i glavni tajnik HDZ-a Krunoslav Katičić, veleposlanik Republike Hrvatske u Saveznoj Republici Njemačkoj Gordan Bakota, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas, te generalni konzul Republike Hrvatske u Saveznoj Republici Njemačkoj, kao i voditelji hrvatskih katoličkih misija. Sve je započelo uvodnim riječima voditelja i organizatora Kristine Budimir i Jakova Budimira, a sve dojmove smo saželi u našem reportažnom prilogu iz Frankfurta. Ovom prigodom odajem vam počast i zahvalnost svima vama koji ste prije 30 godina vođeni ljubavlju i zanosom prema nogometu, ali i iskrenim domoljubljem, vjerom i nadom u slobodnu i samostalnu Hrvatsku osnovali nogometne klubove hrvatskih nacionalnih imena i obilježja. Ovdje, u Frankfurtu, cijela hrvatska dijaspora ponosila se imenom Croatia i Posavina prije 30 godina. Bile su to godine važnog društvenog konteksta za hrvatski narod i nogometne klubove. Naši nogometni klubovi u nogometnoj igri i izvan nje uvijek su bili potvrda hrvatske snage i vjernosti idealima stoljećima sanjane i željene domovine, neovisne hrvatske države. Takav neizmjeran doprinos utkan je u 30 godina postojanja naših nogometnih klubova. Klubovi, njihova vodstva i članovi sa svojim obiteljima svih ovih 30 godina sudjelovali su na skupovima potpore međunarodnom priznanju i neovisnosti Hrvatske ovdje, na području Frankfurta. Organizirali su humanitarne koncerte, pomoći, prihvaćali i zbrinjavali prognane i izbjegle tijekom Domovinskog rata u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Zato im velika hvala. Ne želim isticati da smo nogometni klub iseljeništva, niti spominjati zasluge pojedinaca. Jer kada se udruže navijači dijelom svijeta, hrvatsko srce kuca kao jedno. Nije bitno u kojoj državi ni na kojem kontinentu. Živimo hrvatski san ovdje, prateći nogometne zvijezde koje uspješno pravdaju ime hrvatskog nogometa igrajući u klubovima Njemačke prve lige. Svaki naš zajednički pljesak i glas za naše nogometaše odzvanja do srca Hrvatske. Tako zajedno napredujemo. Drage dame i gospodo, u ovom kontekstu želim zahvaliti na potporu našem radu u ovoj 30. obljetnici Središnjem državnom uredu za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Također, zahvaljujem svim hrvatskim zajednicama, katoličkim misijama, predstavnicima državnih tijela, institucija, medija, za vaše zajedničko zalaganje i djelovanje kako bi očuvali naš nacionalni identitet te ponos na našu domovinu. Na kraju, željela bih napomenuti, nije bitno jesmo li prvi ili drugi, bitno je da smo zajedništvo i da tako predstavljamo našu domovinu. Jer nikoga nismo podcijenili, nikoga nismo uvrijedili, nikoga nismo smatrali slabim od sebe, nikoga nismo ponizili. Tješili smo one koje smo izbacili. To ti je moja Hrvatska, to smo mi Hrvati.
takvim doprinosom prema nogometu FC Croatia Frankfurt i FC Posavini Frankfurt donosimo razvoj bogatstva nogometnog kluba. Hvala vam na pozornosti. Nama večeras nalazi se ovdje među nama dosta uzvanika i počasnih gostiju, pa vas želim sve skupo upoznati s njima. S nama večeras ovdje nalazi se veliposlanik Republike Hrvatske u Berlinu, Gordan Matoša. Saborski zastupnik i glavni tajnik HDZ-a Krunoslav Katičić. Državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Zvonko Milas. Generalni konzul Republike Hrvatske u Dizelbrgu, dr. Ivan Burić. Generalni konzul Republike Hrvatske u Stuttgartu, Ivan Savić. Generalni konzul Republike Hrvatske u Frankfurtu, Veran Konjevo. Novinar i urednik Večernjeg lista, Stipe Buđa. Članica gradskog vijeća grada Frankfurta na Majni, Anita Akmađa. Predsjednik Hrvatskog svjetskog kongresa za Njemačku, Franjo Akmađa. Voditelj Hrvatske katoličke grupe My Taunus, Top Taunus, Frante Marković Jojo. Voditelj Hrvatske katoličke grupe u Risenu, Fra Ivan Jaković. Voditelj Hrvatske katoličke župe u Wiesbadenu, Fra Kristijan Antina. Dušobrižnik iz Hrvatske katoličke župe Frankfurt, Fra Ante Drogapić. S nama večeras nalaze se i hrvatski reprezentativac igrač Antrakta iz Frankfurta, Kristijan Jakić. Igrač Antrakta iz Frankfurta, Hrvoje Smolčić. Igrač SV Bega iz Wiesbadena, Ivan Prtajin. Bivši nogometaš, Darko Matić. Bivši hrvatski izbornik i aktualni trener nogometnog kluba Wolfsburg, Niko Kovač. S nama je čovjek s kojim smo na svjetskom prvenstvu u Rusiji 2018. godine osvojili drugo mjesto. Na svjetskom prvenstvu u Kataru 2022. treće mjesto. Prije dva tjedna u Ligi nacija bili u finalu i osvojili drugo mjesto. Jedan od najuspješnijih i najtrofejnijih hrvatskih trenera, Zlatko Dalić! Sjećamo se one srede iz finala prije dva tjedna, kada je na kraju finalne utakmice naš trener, naš izbornik Zlatko Dalić došao do hrvatskih navijača i pogonio se. A ja bih vas sad zamolio da svi ustanemo i da uzvratimo našemu Daliću i da kažemo da mu hvala na svemu što je učinio za našu domovinu Hrvatsku, za naš hrvatski narod, naš hrvatski nogomet. Hvala izbornice! Hrvati i Hrvatskoj se nismo ustane. A sada pozivamo veleposlanika Republike Hrvatske u Berlinu, Gordana Matošu, da vas sve skupa pozdravim. To da dva nogometna kluba, NK Croatia i NK Posavina, slave 30. obljetnicu zajedno, to je jedan veliki čin i veliki znak sve hrvatskog jedinstva i mene osobno podsjeća na 90. kad smo svi bili skupa.
kada smo bili skupa u domovini, kada su branitelji Republike Hrvatske pod vodstvom prvog predsjednika dr. Franje Tuđmana zajedno s hrvatskim iseljeništvom stvarali ovu domovinu na koju možemo biti ponosni, i nije koincidencija da danas slavimo ova dva važna događaja upravo u večeri kada slavimo 10. obljetnicu ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Zahvaljujemo gospodinu Bakoti, a sada pozivamo državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, a ujedno i pokrovitelja ove današnje obljetnice. Poštovani Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, hvaljen Isus i Marija, dobrovečer svima. Preponosan sam i iznimna mi je čast što sam večeras s vama i što vas mogu sve srdačno pozdraviti u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića, u ime Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i u svoje osobno ime. Doista, trebalo je ovo sve organizirati, čestitke prije svega za 30 godina oba kluba, ali i svima koji su doprinijeli ovoj prekrasnoj velebnoj večeri. Prije 30 godina okupila se skupina strastvenih pojedinaca i došli su na izvanrednu ideju. Stvorili su klubove, ali ne samo zato da bi mlade nadobudne momke zainteresirali za sport, za nogomet, nego prije svega zato što sport znači pripadnost narodu. I hvala svima, svim predsjednicima klubova, svima onima koji su prošli u ovih 30 godina na tome što čuvaju vezu sa svojom domovinom, sa svojim hrvatskim narodom. Središnji državni ured koji na najbolji mogući način, pogotovo sada kada Hrvatska kao dio Europske unije, kao dio šengenskog prostora, kao dio eurozone, rekao bih da je najbliža hrvatskom iseljeništvu, između nas nema više nikakvih granica, doista možemo jedni s drugima, kao što smo to i prije 30 i nešto godina s hrvatskim braniteljima, u zajedništvu stvoriti sve ono što nismo do sada. Zato vam želim, uživajte u ovoj večeri, čuvajte ovaj klub i jedan i drugi, i u idućih 30 godina želim vam svima puno zdravlja i puno uspjeha. Živjela nam Hrvatska, živio naš hrvatski narod. A sada ćemo zovniti fra Kristijana Montinu da dođe ovdje, da se svi skupa pomolimo i da nas sve skupa blagoslovi. Prvo vas molim jedan aplauz za ovog Imoćanca Budimira i za ovu damu. Sve su uglavnom pozdravili, ja samo moram pozdraviti Gordana Bakotu s kim sam bio u Srbiji, pa u Austriji, pa u Njemačkoj, Zvonku Milasa koji toliko pomaže našoj Bosni i Hercegovini. A posebno tebe pozdravljam, Niko, koji smo bili skupa u Austriji tolike godine. A naš Dalić, znate, mi se nekada Hrvati dijelimo. Ko je iz Bosne, ko je iz Hercegovine, pa ko je iz Hrvatske, pa ko je Imoćanin, Dalmatinac, Zagrepčanin. Ali u pitanju nogometa, to je Dalić pokazao da mi tada svi budemo skupa. Zato Bog dobri neka blagoslovi Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu i hrvatski narod. U ime fra Ante, fra Ivana, u svoje ime, čestitam ovu obljetnicu, Bog vas blagoslovio i živili svatu. Medijski pokrovitelji večerašnje proslave su Phoenix magazin, Večernji list, Berlinski magazin, zatim Hrvatska radiotelevizija i radiotelevizija Herceg Bosna. I evo, prije nego što počnemo, zamolio bih vas da jednim velikim aplauzom zahvalimo čovjeku koji je najveći krivac što je uopće organizirana ova večer. To je naš dragi Mate Bulić.
Gospođo Marijana Krznarić, evo povodom obilježavanja velikog jubileja Kroacije Frankfurt i Posavine iz Frankfurta, 30 godina rada i djelovanja, nastupit će i folklorno društvo iz Frankfurta. Možete li nam prvo reći, evo vi ste voditeljica toga društva, možete li nam predstaviti vaše društvo? Da, u ostalom sam ja, eto, i sa svojom prijateljicom Silvijom Bosnić, voditeljica ove folklorne skupine koja pripada Hrvatskoj katoličkoj župi Frankfurt, koja je osnovana 1969. godine u sklopu župe, gdje su se, eto, Hrvati skupljali u župi i tako i njegovali i njeguju dan danas hrvatsku kulturnu baštinu, lijepe naše. I djelujemo, evo, u tri skupine. 54 znači, godine. Da, da, dobro, mi još ne tako dugo, ali ukupno da, i to nam je drago jer ide s koljena na koljeno i to nam je vrlo bitno pošto jesmo. Koliko imate članova i odakle su podrijeklom? Imamo oko 100-tinjak, a mislim je iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, bilo to Dalmacija, bila to Slavonija, iz Like i naravno iz Livna. Veliki dio ovdje. Tako, u biti, eto, od svakog nas ima i to je ono što je lijepo. Odakle je vaše podrijeklo kao voditeljice? Rodom od Imotskog. Da. Mene osobno, da. Evo i za vas vidimo vaše članove. Koje su ovo narodne nošnje u što su obučene večeras povodom ovoga velikog jubileja? Ovo su narodne nošnje iz Hrvatske Posavine, koje ono najviše se prepoznaje po ovim lijepim cvjetovima. I večeras ćemo predstaviti ples iz Banovine, koji isto u biti sliče tim sa velikim cvjetovima, ta narodna nošnja. Evo, mogu li vas zamoliti, možete li nam otpjevati jednu pjesmu, evo, da naši gledatelji čuju vaše divne glasove? Vrlo rado. Ja sam Marko Pavić, dugogodišnji predsjednik Posavine, 18 godina. Evo sad baš ovih zadnjih dva mjeseca preuzeo mlađa ekipa, preuzima Ivan Vorgić, tako da već sam malo zasitio od toga. Dolazim iz Posavine, Domaljevac, to je tamo Orašje, Šamac. Uprava moja isto se nalazi tako u tom dijelu, Orašje, Šamac, Domaljevac, tako da to je općini, tako da je pretežita uprava cijela tamo. Gospodine Paviću, kako održavate kontakt sa domovinom, vaši mladi igrači, vaši mladi članovi sa Posavinom i Bosnom i Hercegovinom, koja je domovina i hrvatskog naroda? Pa to je, za sad je to dobro. Imamo uvijek svoje ovo vrijeme kad idemo dole, kad su ljetni odmori, znači negdje 7. mjesec i 8. kraj 7. do kraja 8. to je vrijeme kad idemo i 90% koji su ti odozdu i koji imaju korijene odozdu i koji cijenu Posavinu i idu u Posavinu i u Hrvatsku, isto koji idu, tako da Posavina se raširila, ne samo na Posavinu, na kompletnu Hrvatsku, imamo sa svih krajeva Hrvatske i Posavine, narodne Bosne i Hercegovine igrača koji ovdje dolazu, koji prolazu, svaki igrač koji je kvalitetan, koji može uspjeti, mi ga probamo podržati, ali ovo što ima Posavina i Kroacija, to ne znam da može neko imati. Ja sam na neki način dio Kroacije od 90. Prema tome, sa mojim prijateljima smo to stvarali i normalno da sam u tom dijelu ponosan i sretan da je se ovo dogodilo. Ipak zajedništvo treba staviti nakon tih 30 godina. A ja sam jedan od tih ljudi koji žive van. Dakle, ja sam samo jedinica, jedan od njih. I sretan sam i ponosan da se može to događati. I bilo bi mi drago, zaista, u svim krajevima Njemačke, cijela Austrija, cijela Švicarska, cijela Europa i da se to prenese Kanada, Amerika i Australija. Gospodine Buliću, ovdje i vaša obitelj u Frankfurtu. Možete nam reći kada ste vi došli u Frankfurt, koje godine? Negdje sam bio pročitao da ste isto htjeli ostati jedno pola godine ili godinu pa se vratiti. Da, auto pa se vratiti, da. Došao sam u svibnju mjesecu 81. i do današnjeg dana izrodio dvoje djece, odgojio, tri unuka, karijera, sami treba samo zdravlja i Bogu hvala da mi je to ostvario. Gospodine Kileva, vi ste predsjednik sportskog kluba Kroacije iz Frankfurta, osnovana prije 30 godina. Jel se sjećate možda tih vremena i koliko ste dugo vi u Frankfurtu?
U Frankfurtu od 87. a u Kroaciji od samog početka. O Kroaciji se može pričati puno, ja. Kroaciju su napravili vrijedni ljudi u 90. godine još. Bile pokušaja i 70. i 80. ali vraga, to se nije moglo u to vrijeme. Svi smo mi ponosni na ovo što se događa večeras i čekali smo to vrijeme. Gospodine Budimir, evo velika obljetnica u Frankfurtu, dvije nogometne momčadi, odnosno Kroacija i Posavina slave veliki jubilej. Vi ste bili jedan, možemo reći tako, i koordinator sve ove organizacije. Možete nam reći, je li bio ovo veliki posao, velika akcija, dovesti ovako velike ličnosti, velike uzvanike, evo uz glazbenu zvijezdu Matu Bulića? Pa sigurno da je bilo to velika organizacija, ali nam je bilo i zadovoljstvo. Dva hrvatska kluba ovdje u Frankfurtu, FC Kroacija, Frankfurt, FC Posavina, znači imali smo želju da to napravimo zajednički, organizacija je bila velika, ali smo uspjeli evo dovesti na jednu takvu priredbu našeg izbornika Zlatka Dalića, bivšeg izbornika i aktualnog trenera FC Wolfsburga Niku Kovača, znači Kristijana Jakića, Hrvoja Smolčića, znači i druge igrače, znači sigurno da nam je zadovoljstvo što su došli, što su s nama, evo vidimo da su ljudi oduševljeni i svi smo ne zadovoljni nego prezadovoljni. A evo moramo naglasiti, rijetko tko može ovo organizirati kao Hrvati u Frankfurtu? Pa mislim da ovo je jednostavno, da mi moramo biti sami ponosni na se, jer ovo stvarno, ovo što smo mi večeras organizirali i druge naše fešte, to mogu jednostavno Hrvati. Večeras predstavljamo svi ovdje skupa jedno veliko hrvatsko srce, jednu veliku hrvatsku dušu. Pa evo ja sam porijeklom iz Imotske krajine, iz jednog sela Ričica, ovdje u Njemačkoj sam već 26 godina i sigurno evo priključim se svim lijepim hrvatskim akcijama, pomognem koliko mogu i ovo mi je bilo večeras istinski zadovoljstvo i ove protekle dane da mogu biti na raspolaganju ova dva naša nogometna kluba. Evo vidjeli smo, odlično ste to organizirali, evo imate i veliku naklonost i evo od naše televizije, radio televizije Herceg Bosne, kao i od hrvatske televizije koji su vas podržali i prepoznali vaš rad u iseljeništvu, naravno gdje je veliki broj Hrvata iz oba dvije domovine, Hrvata Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Pa je, to nam sigurno puno znači i osjeća, zahvaljujemo i radio televiziji Herceg Bosne i Hrvatskoj radio televiziji. Evo na ovom da pokroteljstvu i što su došli ovdje i što će ovo podržati, što će to vidjeti naši Hrvati u domovini i diljem svijeta. Evo vidite pokraj mene ove naše lijepe curice, znači to je naše folklorno društvo ovdje iz Frankfurta, znači Hrvatske katoličke župe Frankfurt, i one upravo čuvaju našu tu baštinu, znači našu tradiciju, jednom riječu naš hrvatski identitet, i na mladima svijet ostaje i moramo i zahvaliti njima što nas podržavaju, što su tu i što su tu među nama. A evo ovo je drugi dom i Mate Bulića, on je došao večeras sa svojom cijelom obitelji. Je, ovo je drugi dom Mate Bulića i mislim da sve ovo ne bi mogli bez Mate Bulića. Mate Bulić je s nama, među nama, i on nam je stvarno velika podrška u svemu.